Nakon što je prije samo 7 dana objavila da je postala majka i da na svijet stigao Mario, pop zvijezda Marija Šerifović danas je predstavila pjesmu koju je posvetila svome sinu. Moj spokoj je dobio lice, moje srce sada ima sigurnu luku. Muzika je uvijek bila moj jedini način da objasnim sebe, da podijelim komad svoje duše. Pjesmu Dolazi ljubav pisala sam njemu dok sam ga čekala i sanjala. Zato je danas dijelim sa svima vama da uz nju sanjate sve one koji vama donose ljubav i spokoj. Moja ljubav je došla, ime joj je Mario. Sine moj, ovo je prvi poklon za tebe, napisala je Marija na svom Instagramu. Pjesma Dolazi ljubav je ujedno i posljednja numera sa istoimenog albuma koji je izašao prije 2 mjeseca i brojem pregleda potpuno pokorio region gdje je sedmicama bio samom vrhu trendinga. Autorski tim koji potpisuje svakako najemotivniju Marijinu pjesmu čine muzika i tekst Haris Rahmanović i Nino Mujagić, aranžman Dušan Alagić i Dušan Krsmanović, producent Dušan Alagić. Prije početka velike regionalne turneje, Marija Šerifović će za novogodišnju noć nastupati u Zenici, a za reprizu u Budvi. Pretplatite se na kanal Top Vijesti Balkan.